Hvala. Dobroveče. Ja sam Vanja Ružičić, kao što ste čuli, prvi put sam ovde. Večeras neću čitati ništa što sam ja napisala, pročitaću vam pjesmu mog velikog prijatelja koji, nažalost, više nije sa nama, Drvenčanina Savka Pečića pesma. Znaš li, brate moj, da bi Zrikavci suzu pustili kad ovo pročitaju? Znaš li, rode moj, da u tebi i nad tobom plast sjena stoji, u kome miševi kolo igraju, zmije se zavlače i noćuju, ptice nadlijeću i zastaju, a samo tvoj mozak vri i porukom jakom i dalekom, kao svjetlost koja obasjava nad kandilom svece naše, iz naših gomora i sodoma, iz naših kuća, prakuća i zakuća. Znaš li, brate, da svitak tvoj utopljen u njedarca naših bunjišta, trulišta, dimišta i garavišta ne dopire uho našeg roda? Uvijek sam se pitao, rode moj, da li nas razumiju i žele da razumiju, znaju li da pjesmu napišu i čitaju? U odjeku tvog vapaja zaključih ne znaju. I da su gluvi i ne čuju, trpe svjesno, nesvjesno i beskonačno do kraja, do izdisaja. I odlaze naši sveci laništem plavim u beskraj, odorene, sašivene, nedovršene, na pokopu spaljene. Perun, demon karpatski, otjera. Hvala.